Glavni odbor jedinstveno i u potpunosti podržava stavove, aktivnosti i politiku koju vodi predsjednik Stranke demokratske akcije gospodin Izetbegović. Također, glavni odbor podržava aktivnosti predsjedavajućeg vijeća ministara gospodina Zvizdića, premijera Federacije gospodina Novalića, potpredsjednice Federacije gospođe Melike Mahmudbegović i potpredsjednika entiteta RS gospodina Ramiza Salkića. Zatim smo usvojili zaključak kojim pozivamo sve političke stranke koji čine vlast na svim nivoima u Bosni i Hercegovini da se umjesto opstrukcija i političkih manipulacija okrenu konstruktivnom djelovanju i ispunjavanju svojih obaveza u interesu svih građana Bosne i Hercegovine. Bilo koja stranka, pa i SBB, može izaći iz parlamentarne većine, ali to podrazumijeva prethodno napuštanje svih pozicija u svim tijelima vlasti koje su po osnovu učešća u parlamentarnoj većini zauzeli. Tek nakon toga se može razgovarati o mogućim i eventualnim zamjenama. Političke stranke koje manje od godinu dana prije izbora zagovaraju svoj izlazak iz vlasti da bi sebe u kampanji priskrbili status opozicije su po našoj ocjeni neozbiljne i neodgovorne. Ozbiljne političke stranke do kraja mandata trebaju predano raditi, pogotovo sad, pogotovo u ovom trenutku i pogotovo godinu dana prije kraja mandata, trebaju dakle predano raditi na realizaciji programa koje su obećali građanima. Zaključak 3. Predstavnici SDA u tijelima vlasti će se maksimalno posvetiti osiguranju funkcionisanja sistema, osiguranju stabilnosti penzija, osiguranju stabilnosti boračko-invalidske i socijalne zaštite, daljem euroatlantskom integrisanju Bosne i Hercegovine i općem napretku Bosne i Hercegovine i u 2018. godini. Zaključak 4. Odbacujemo i sa indignacijom osuđujemo orkestrirani napad i hajku na predsjednika SDA Bakira Izetbegovića koju sa apsolutno izmišljenim povodom provodi dio političara i medija iz Srbije i BiH entiteta RS. Opredjeljeni smo za jačanje stabilnosti u regionu, istinski, kao i za razvoj dobrosusjedskih odnosa. Ali to je moguće i to mora biti zasnovano isključivo na principima međusobnog uvažavanja i međusobnog poštivanja.